Vlasto Bukovic Polović, Opća bolnica Varaždin. Evo, očekujemo zapravo vašu poruku. Već danima vas se vaši kolege upitaju ispred različitih bolnica. Što uz ovo minimalno povećanje za 10%, što još tražite i što poručujete? Najveći problem koji zdravstvena administracija i državna nije shvatila, a to je da medicinskih sestara i tehničara u sustavu zdravstva Hrvatskog nema. Nije u pitanju jedna ustanova, nije u pitanju jedna regija, u pitanju je cijela država. Evidentno je da naši građani također moraju znati da se njihovim i novcem naših medicinskih sestara i tehničara školuju ljudi koji, nažalost, svoje izuzetno kvalitetne usluge u zdravstvenoj njezi pružaju građanima zapadne Europe zbog toga jer tamo imaju daleko bolje uvjete rada i daleko viša primanja. Zbog toga pozivamo i naše građane da shvate da nedostatak zaposlenih u zdravstvu od medicinskih sestara i tehničara do sveg ostalog zdravstvenog i nezdravstvenog kadra zapravo dovodi do toga da je njima zdravstvena zaštita sve nedostupnija i da će, nažalost, biti zbog toga sve lošije kvalitete.